to je. Hajmo ići. Lakat, dobra, sam da mu je rog dobro. Ovo je najjača borba. Nijedna des borbi, nijedna se nije pobola. Bila je ova predloga borba dobra. Ovo je to koji... Ovo je sam sanja. Beži, Adam! Ubode ga, dobro. Ne može u njega srčani, mora biti mjesto, ovdje mora.